Pozdrav svima, ja sam Barbara, radim u IOLAP-u zadnjih 5 godina. Krenula sam kao data scientist, nakon toga sam radila kao data engineer i DevOps. Zapravo to mi je dalo priliku da naučim razne tehničke vještine i druge skillsete koji su mi potrebni za vođenje ljudi. U zadnje vrijeme preuzela sam ulogu zapravo project menadžera na jednom od naših najvećih projekata gdje vodim sad trenutno 50-ak ljudi. A evo interno sam voditelj našeg Data Analytics odjela koji se sastoji još od 3 tijela, a to je Data Engineering, analitiku koju vodi Marina i AI koju vodi Hana. Ja sam Hana, radim u IOLAP-u već 7 godina. Kao što je Barbara rekla, ja sam lead za AI ML department. Razne projekte sam prošla ovih 7 godina. Core su zapravo data science projekti. Nadamo se kroz ćemo ovu Tech Čakolu malo približiti ostatku ljudi koji će gledati Tech Čakolu, što to znači i kako je raditi kod nas u Data Analyticsu. Ja sam Marina, radim kao menadžer Analytics departmenta, u IOLAP-u sam već 9 godina i radila sam kao team member u raznim timovima i reporting i TL i trenutno vodim tim na projektu na kojem radim. I interno, znači, vodim odjel analitike. U IOLAP-u, dakle, bavimo se savjetovanjem, razvojem, implementacijom različitih tehničkih rješenja, a ideja je da pomognemo organizacijama da što bolje iskoriste svoje podatke i ostvare svoje poslovne ciljeve. S obzirom da smo konzultanti, tu se bavimo zapravo različitim uslugama od upravljanja podacima, analize podataka, arhitekture, AI-a, izrade aplikacija i upravljanjem projektima, a zapravo cilj je i način na koji radimo da uskladimo zapravo poslovne procese i poslovne ciljeve sa tehničkim rješenjima. Mi se sad nalazimo u našem uredu u Rijeci, ali osim ureda u Rijeci imamo uredi u Americi, a kolege rade također iz UK-a i iz Meksika. Prošle godine nas je akvizirala velika konzultantska kompanija Elixir i znači sad smo dio tog velikog brenda. Mi smo organizirani u nekoliko velikih timova. Jedan od tih timova je i Data Analytics odjel. Nas je u timu sad preko 120 i zapravo već sam napomenula da se dijelimo u 3 manja odjela, to je Data Engineering, analitika i AI ML. Data Engineering je najveći odjel koji imamo, a ovi ostala 2 odjela su nešto manji, ali bez obzira na to radimo svi zapravo zajedno i trudimo se da ljudi imaju vrlo širok skillset, tako da možemo raditi u sva 3 ta tehnička područja. AI ML odjel, zapravo mi smo dio Data Analytics odjela, kao što je i Barbara rekla. Uglavnom radimo na implementaciji data science projekata. Znači, tehnologije koje koristimo su i tehnologije i jezici zapravo su Python, R, koristimo izrazito puno cloud computinga, Amazon servise, među ostalima, na primjer SageMaker. Radimo na implementaciji raznoraznih projekata od nekakvih predikcija do NLP-a i ne znam, možda možemo detalje kasnije kada budemo pričali malo više o projektima. Analytics department je isti dio DA odjela i mi uglavnom radimo sa raznim reporting toolovima. To je, na primjer, imamo velik fokus na Power BI-u, ali koristimo i druge, kao što su, na primjer, Tableau, Mode Analytics i u biti to kod nas dosta ovisi, pošto smo konzultantska firma, onda se prilagodimo potrebama klijenta i nekad mi njima predložimo nešto, nekad oni već imaju nekakve licence, tako da imamo dosta raznoliku paletu tehnologija koju koristimo i koju naši članovi odjela su uvijek sretni što se mogu malo tu više ispraksirati u nekakvim različitim smjerovima. Koristimo i puno SQL-a,
nešto i Pythona za vizualizacije, uvijek dobro dođe iskustvo sa samim data modelingom i dosta, evo, smo raznovrstan i šarolik odjel. Data engineering odjel, mi smo zapravo temelj da bi analitika i AI/ML mogli dobro funkcionirati. Ako podaci nisu dobro složeni i kvaliteta nije dobra, onda vrlo teško možemo raditi dobru analitiku ili bilo što kompleksnije. Od tehnologija mi radimo sa modernim cloud tehnologijama, Hana je već spomenula, AWS, Azure, tam je naravno bitan i Python, SQL i možda neke malo tradicionalnije tehnologije poput Oracle ili nekih ETL alata. Znanja koja bi ljudi trebali znati u AI ML departmentu. Pa prvo bih istaknula razumijevanje šire slike, odnosno biznis procesa. Mislim da je to svakom od naših departmenta jako bitno, ali nekako za implementaciju općenito data science-a zapravo je jako bitno razumjeti posao znači biznis koji naš klijent radi, kako bi mi mogli razumjeti što mi točno trebamo napraviti na tom projektu. Nakon toga osoba, kao što sam već spomenula, treba poznavati općenito Python, nam je nekako najbitniji, općenito programiranje, ali pored programiranja u Pythonu trebalo bi znati i ostale, znači, principe za određene algoritme, kako ih implementirati. Osim, znači, programiranja u Pythonu, bitno je razumijevati machine learning algoritme i općenito poželjno je znati određene frameworke tipa Keras, TensorFlow, PyTorch. Bilo je spomena i za SQL, nama je nekako SQL izrazito bitan, pogotovo u onoj fazi kada tek krećemo u analizu podataka, pa onda kroz bazu najčešće zapravo koristimo SQL. Prvo sam napomenula da smo mi dosta izloženi klijentu. Znači, naravno, kad se neko tek zaposli, neće ga se odmah staviti ispred klijenta da priča s klijentom, ali poželjno je da osoba ima tendencije postavljati pitanja, jer bez tih pitanja nema ni razumijevanja biznis procesa, tako da biti znati željan je, ajmo reći, dodatan plus. Taj tehnički skillset nam je bitan i on nije sad nešto puno različito od drugog tehničkog skillseta koji je potreban da bi se negdje zaposlili u možda nekakvim sličnim kompanijama, ali ono što nam je svakako bitno, to je taj drugi soft skillset. Znači, Hana već napomenula kakva znati želja za učenjem, komunikacija, timski rad, to su sve jako bitne stavke, pogotovo jer zapravo mi radimo u timovima i radimo direktno sa klijentima. Jako nam je bitno da ljudi razumiju da smo konzultanti, da nismo samo tehnički orijentirani, već da treba imati taj skillset. I u ostalim odjelima, naravno i u analitičkom odjelu, bitna je komunikacija, jer kada jednom osoba izradi dashboard koji želi prezentirati, onda su tu naravno i vještine nekog storytellinga, da se klijentu to ispriča na način, ovisno o tome s kim komuniciramo, da li komuniciramo s tehničkom osobom ili možda sa menadžerom nekog odjela, treba se tu znati prilagoditi, izdvojiti određene bitne informacije koje naravno ovise o osobi kojoj se u tom trenutku obraćamo. I mislim da smo zaboravili napomenuti da je jako bitno znati engleski jezik, jer većina klijenata su nam zapravo van Hrvatske, ne? Najzanimljiviji projekt je bio zapravo zadnji projekt koji sam radila, možda zato što ga se najviše sjećam, pa mi možda zato imam osjećaj kao da je bio najzanimljiviji, iako moram reći da većina projekata mi je dosta interesantna. Znači, radilo se o industriji fast foodu, znači quick serve industrija. U Europi to toliko i nije popularno, ali recimo u SAD-u gdje imamo jako puno klijenata, quick serve je jako velika industrija. I za njih sam trebala odraditi optimizaciju njihovog supply chaina za određene proizvode. Znači, radilo se na predikcijama koliko će se određenog proizvoda prodavati u određenim danima. Stvar je bila to je bio izazov iz razloga što bilo ih je
prvo puno, a kao drugo, ti proizvodi se nisu prodavali redovito na redovitoj bazi, nego su bili, ajmo reći, nekakvi promo proizvodi koji su se prodavali u određenim terminima sa velikim rupama između, što se tiče same prodaje. Tako da, iako to možda ne zvuči kao nekakav veliki problem, to je izrazito veliki problem za proizvest sa velikom točnošću. Tako da tu je bilo jako puno razgovora sa razumijevanjem njihovog procesa, njihovog marketinga, općenito kako bi to postavili. Tako da to mi je bio možda najveći izazov, ali iskreno i najsretnija sam bila kad smo to uspjeli dovesti uspješno do kraja. Tako da, evo, recimo, to mi je možda i najdraži izazov unutar departmenta. Meni je bio jedan zanimljiv projekt i zadatak na projektu kojeg se sjećam. Bio je vezan za consumer robotics industriju i jedan naš klijent zamolio nas je da napravimo jedan dashboard, znači analizu o tome na koji način njihovi klijenti koriste njihove proizvode i kako su promijenili u biti način korištenja proizvoda kroz pandemiju i kroz lockdown. Ustanovili su kako su im se promijenili uzorci ponašanja i na temelju toga u biti odlučili kako će prilagoditi uslugu i sam proizvod, znači sljedeće neke korake su uspjeli odrediti na temelju te analize. Na nekoliko jako velikih projekata i na nekoliko manjih, tako da usporedila bi možda ta dva. Jedan od najvećih izazova kad je projekt vrlo kompleksan i klijent je velik, kako dobro definirati ciljeve, kako ih na kraju riješiti. Ako se ciljevi dobro ne definiraju, vrlo teško ćete reći da ovo smo super odradili ili ovo smo trebali možda malo bolje. Tako da ta nekakva prva faza oko smišljanja ideja, strategije i definiranja ciljeva mi je uvijek najzanimljivija, jer u biti onda iz toga sve kasnije sama tehnička implementacija koja se radi s timom proizlazi iz toga, jer nekako moramo definirati što trebamo napraviti. Ono čega se sjećam je zapravo projekt koji sam prvo radila kad sam krenula raditi. Bilo mi sve novo. Od spajanja na bazu, analize podataka, radili smo na jednom malom data science projektu gdje smo trebali zapravo predvidjeti koliki broj proizvoda će se negdje prodati, ali ono zapravo što nam je bio najveći challenge je sama kvaliteta podataka na koju smo naišli, tako da smo u biti Hana i ja potrošile hrpu vremena čišćeći te podatke da bismo uopće došli do neke faze da možemo išta analizirati. I kasnije mi je to bilo jako dobro iskustvo jer zapravo shvatite koliko nekakvi vanjski procesi koji nemaju možda veze s podacima, nego njihovi poslovni procesi utječu na to kako vi kasnije te podatke možete ili ne možete koristiti. Pa evo ja bih još samo dodala jednu zanimljivost vezano uz to kad pričamo možda i najdraže stvari. Baš sam jučer imala situaciju da sam raspravljala, išla sam na jedan pregled, raspravljala sam sa doktoricom kako pitala me što radi, ja sam rekla da sam u IT sektoru i uglavnom ona je rekla joj vi ljudi IT sektora vi radite samo s kompjuterima, kao vi niste ko mi doktori gdje mi radimo s ljudima, mi volimo ljude. Pa sam se baš onako pomislila kao pa nije baš da mi radimo samo s kompjuterima, mislim mi radimo zapravo za ljude i osobno nekako se najdraže mi i najsretnije. Ja sam zapravo kad vidim direktno kako smo mi klijentu uspjeli poboljšati njegov posao, jer ne da taj klijent će samo zaraditi novce, nego uglavnom su to ljudi koji imaju neke svoje biznise, a u tim biznisima rade neki drugi ljudi, što znači mi kad pomognemo klijentu da bolje radi, da više zarađuje i slično, mi zapravo direktno, tj. indirektno utječemo i na te ljude koji su zaposleni kod tog našeg klijenta. Tako da onako baš sam si bila kao, pa nije to baš tako, da sam je lijepo objasnila kako da nije samo da doktori vole ljude, nego i mi ljudi iz IT sektora isto volimo pomagati drugima. Veliki dio i našeg posla kao voditelja i timova i menadžera je zapravo svakodnevni da radi sa ljudima, puno manje je kucanje nekakvog koda ili tako nešto, tako da zapravo naš posao je sada puno
veći obujam ima taj rad s ljudima i sa klijentima i interno kako razviti ljude i kako oni mogu napredovati dalje u svojoj karijeri i puno manje je samo nekakav Python ili dashboard samo. Šta se tiče remota, imamo, znači ljudi mogu raditi remote, a postoji opcija da dođu u urede, što smo već spomenuli, znači ljudi rade od svuda zapravo, tako da nije uvjet da osoba bude u uredu. Iako... Nije ni uvjet da ljudi nekad stvarno ne rade niti od kuće, nego nego mogu ići raditi negdje drugdje, godišnji odmor, digitalni nomadi. Da. To i iako moram reći da u zadnje vrijeme mi čak malo fale da se nekako više okupljamo u urede, tako da nadam se da će s ovim našim društvenim aktivnostima da ćemo ljude malo zadržati, jer realno najbolje se ljudi upoznaju tako kad su face to face. Organizirani u velike odjele, ljudi su unutar tih odjela, zapravo svako od nas ima svog karijer menadžera koji nam onda pomaže da napredujemo u karijeri. I to su zapravo vrlo mali timovi do maksimalno 8 ljudi, tako da se menadžeri mogu zaista posvetiti tim ljudima, mentorirati ih, coachati ih i sve ono ostalo što im zapravo treba usmjeriti ih u smjeru koji im je zapravo njima motivacija, ono što im dobro ide ili neke stvari koje su malo manje dobre, da im pomognu da te stvari poprave. Svatko od nas ima također i learning and development budžet, tako da iz tog budžeta se mogu platiti razne konferencije, tečajevi, bilo kakve dodatne stvari kojima se ljudima potrebne da napreduju, certifikati na primjer, tako da zaista mislim da postoji lijepe mogućnosti da ljudi ulažu i dalje u svoj napredak, u ono što zapravo žele. Što se tiče nekakvih internih stvari, druženja, dijeljenja znanja, znači redovito održavamo lunch and learnove, malo se okupimo, imamo neku picu, nešto i onda usput pričamo o nekakvim o projektima koje smo prošli ili što smo naučili, nekakvim, ne moraju biti samo tehničke strane, mogu biti nekakve biznis strane, konzultantske. Recimo, to je jedna od zanimljivosti. Druga zanimljivost je da imamo book club, bio je malo na on hold zadnjih godinu, dvije i korona je to utjecala, ali sad opet kako su ljudi nazad u uredima, znači pokrećemo i naš book club. Imamo naš learning management sistem gdje mi zapravo kreiramo kurseve koji su nama bitni i teme koje i tehničke i netehničke, gdje onda svatko od nas može proći kroz takav jedan kurs i zapravo naučimo sve ono što je nama bitno za rad sa klijentima i implementaciju različitih rješenja. Isto tako potičemo ljude da pišu knowledge base članke, zapravo to nam je nekakva baza gdje svatko može napisati što je radio zanimljivog na projektu, kako je riješio nekakav specifičan problem koji imamo. I to su uglavnom problemi koji se ne mogu izgooglati ili naći na Stack Overflowu, tako da ovo je nekakav ekstra još layer gdje svatko može dati nekakav svoj feedback jer je to bio problem koji nije mogao tako jednostavno. To je naš copy-paste, to je naš interni Google. Da. I mislim da je bitno napomenuti da imamo puno kolega u biti i u Americi, i u Meksiku, u Ujedinjenom Kraljevstvu i komuniciramo najviše na engleskom jeziku, tako da i to je nešto što je dobro znat. Imamo i edukaciju, odnosno nekakve vježbe engleskog koje nudimo unutar pa kako bi podržali ljude da i taj segment razvijaju redovito, da mogu vježbati, da imaju priliku interno proći neke stvari ako nisu sigurni i da. To je isto jedna zanimljivost. A po pitanju akademije, nju održavamo svake godine preko ljeta. Ciljana publika su nam zapravo studenti koji su preko ljeta slobodni i to je njima prilika da u tih nekakvih 7 tjedana prođu temelje za krenuti u nekom data engineering smjeru. S njom prolazimo osnovne cloud tehnologija, SQL, Python, radi se u timovima, ima nekakav projektni zadatak koji na kraju svi prođu i zapravo imamo uglavnom između 15 i 20 ljudi koje primamo i imamo uglavnom oko 8 mentora, tako da svi se mogu
posvetiti svima koji sudjeluju i ideja je zapravo da neko od tih ljudi nakon toga i zaposlimo. Evo, imamo ljude koji su i sa prve akademije i dalje su s nama, napredovali su sa nekakvih juniorskih pozicija na sljedeću ljestvicu u karijeri, tako da baš smo zadovoljni kako su i oni uspjeli i što su uspjeli naučiti na tim akademijama. Klijenti su vrlo zadovoljni kad krenu sa projektima jer imaju već jako dobro tehničko znanje, a onda ove su ostale stvari koje mi ostali učimo na samim projektima. Da, u hodu. Prije nego sam uopće razmišljala o tome da idem na porodiljni, da sam malo bila čak zabrinuta kako će porodiljni, ipak je to duži period da osobe nema, kako će to utjecati na mene, moju karijeru, kako ću se snaći kad se vratim i tako dalje. Moram priznati da stvarno iz osobnog iskustva ne mogu se požaliti jer nakon porodiljnog zapravo sam dobila čak i promociju na department menadžera. Nije se zaboravilo to što sam radila prije toga što sam bila odsutna, znači u tom periodu, tako da... Evo, znači, upravo sam se vratila prošli tjedan sa Indabe. Znači, Indaba je zapravo događaj koji je organiziran od strane Elixira, gdje oni pozovu, događa se redovito, 2-3 puta godišnje možda, pozovu ljude iz različitih firmi koji su unutar same grupacije i onda nam naprave nekakve zadatke, podijele nas u grupe gdje mi zapravo rješavamo nekakve problemčiće, ali zapravo bit je da se mi međusobno upoznamo i tako da, na primjer, ako nam treba nešto što netko u Jolapu ne radi, ali radi u nekoj drugoj firmi unutar Elixira, da znamo čime se ta druga firma bavi i da im možemo uvijek ih kontaktirati, treba mi pomoć, možeš mi pomoć. Event je bio dosta zabavan, trajao je 2 dana u okolici Londona. Bilo je dosta zabavno, ne samo zato što smo se upoznali sa ostalim ljudima, nego imali smo priliku zapravo upoznati sa svojim kolegama iz Jolapa koji radi u SAD-u, UK-u i tako malo se podružiti, tako da to je uvijek jako, jako lijepo. Evo. I ta Indaba zapravo održava se svaki put je negdje drugdje. Ja sam bila na Indabi koja je bila u Dallasu prošle godine, tako da imamo u planu da Indaba bude i u Hrvatskoj i zapravo na taj način ljudi imaju priliku možda malo i putovati, upoznat kolege iz drugih geografija i svi skupa se podružiti. Znači, neovisno da li osoba tek završila fakultet ili razmišlja o promjeni karijere, da se prebaci u IT sektor općenito, mislim da je najbolje da nam se javite, da nam se osoba javi direktno, a bez nekakvih ustručavanja, rado ćemo pomoći savjetom, neovisno o tome da li osoba se želi zaposliti kod nas u Jolapu ili želi samo općenito nekakvo pitanje postaviti, jer ipak nekako si vjerujemo u dijeljenje znanja, pa slobodno nam se javite. I na društvenim mrežama, može nas pronaći na LinkedInu, imamo i iLab LinkedIn. Ako vas zanimaju otvorene pozicije, uvijek se možete spojiti na našu internet stranicu i pogledati koje su nam trenutno dostupne pozicije i naravno možete nam se javiti i direktno ako ste zainteresirani, ako želite podijeliti svoj CV s nama, svakako ga pošaljite. Inače, ako ste student ili ako možda samo razmišljate o promjeni karijere, javite nam se i za našu internu akademiju i možemo pričati. Otvoreni smo za svakojake upite, neovisno o tome s kojeg ste područja, da li ste student, da li imate preko 40, znači godine uopće nisu bitne. Slobodno nam se javite ili na naše službene stranice ili nama direktno. Neovisno o tome da li nam želite poslati CV ili imate samo pitanje kao oko nekog savjeta za vašu karijeru, otvoreni smo za razgovor i komunikaciju i nadamo se da vam možemo pomoći usmjeriti vas dalje. Preživjeli.